A sada Vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radio televizije, želim vam dobro jutro. U današnjoj emisiji A sada Vlada gošća nam je ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Dobro vam jutro, ministrice. Dobro jutro, hvala na pozivu. Na samom početku emisije, naravno, spomenut ćemo hranu, cijene. U vašem resoru je i kvaliteta hrane, ali i neki drugi prehrambeni proizvodi. Što ministarstvo radi kako bi ograničilo cijene? Pa, treba naglasiti na početku, naravno kad govorimo o cijenama, da su cijene tržišna kategorija, da postoje iznimna vremena kada se cijene na poseban način prate ili država ima mogućnost ih ograničiti, ali to je prije svega u nadležnosti Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Ono što radi Ministarstvo poljoprivrede je svakako putem svog tržišno-informacijskog sustava prati cijene, analizira cijene, informacije čini koliko je gotovo moguće dostupnim javnosti kako bi pozitivno utjecale na odluke. Naš tržišno-informacijski sustav radi na temelju Zakona o poljoprivredi i pratećeg pravilnika o tržišnim cijenama poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, a na temelju posljednjeg zaključka Vlade kako bismo svi zajedno još više i pozitivno utjecali na stabilizaciju određenih poremećaja u Hrvatskoj. Ministarstvo poljoprivrede će proširiti krug obveznika dostave podataka, uvesti isto tako dodatna praćenja i još temeljitije pratiti cijene i u veleprodaju i u maloprodaju. Jedan od načina je zapravo da budemo sigurni da povećavamo vlastitu proizvodnju kako voća i povrća, tako i mesa. I zato se naravno itekako prate svi mogući poticaj, natječaj i sve što raspisuje Ministarstvo poljoprivrede. Početkom godine trebalo bi krenuti ili možda već i krenulo raspisivanje natječaja za zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Koliko bi tim raspisivanjem povećali obradive površine i je li to krenulo? Natječaji su krenuli. Treba reći da je po Zakonu o poljoprivrednom zemljištu iz 2018. do 5. mjeseca, dakle prije usvajanja Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o poljoprivrednom zemljištu, objavljeno 226 natječaja, da je ogromna većina tih natječaja objavljena u posljednje 2 godine i da se proces svakako ubrzavao. Nakon Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o poljoprivrednom zemljištu donijeli smo nekoliko podzakonskih akata koji smo bili obvezni donijeti i krenuli su natječaji. U Ministarstvo poljoprivrede su došle 31 odluka o raspisivanju natječaja od strane jedinica lokalne samouprave. Na 4 smo dali suglasnost, ostale su u rješavanju. 4 trebaju određene ispravke. Dakle, to je potpuno krenulo. To je potpuno krenulo, međutim tu naravno nastaju problemi. Oni koji do sada imaju zakup, nemaju prave ugovore, imaju možda nekakve potvrde i tako dalje. Ljudi se boje. Boje se da sredstva koja su uložili u tu zemlju zapravo će im propasti, da neće opet dobiti, da i može doći poljoprivredna inspekcija i kaže šta radite na toj zemlji, nemate ugovor. Kako je to riješeno? Naravno da je sve moguće. Sama činjenica da postoji javni natječaj podrazumijeva, ako nemamo natječaj reda radi, da se ne zna tko će dobiti zemljište. Mi smo na temelju svih iskustava, od kojih većina nisu baš najbolja, propisali u Zakonu o izmjenama i dopunama Zakona o poljoprivrednom zemljištu da se zemlja dodjelja na temelju bodova. Pri tome težinu bodova daju strateški kriteriji koji su postavljeni u strategiji poljoprivrede. Jednake šanse, jednak pristup, određenu težinu ima uredan dosadašnji posjed, 20 ili 15% od ukupnog broja bodova, što nije malo, 20 ako je do posjeda došlo na temelju javnog natječaja, dakle u konkurenciji, trebamo i poticati konkurenciju, 15 ako nije došlo na temelju javnog natječaja, ispunjavali su se ugovorni uvjeti. Isto tako, strateška proizvodnja, znači najviše, može ići do 30%, 30% mliječno govedarstvo kao najosjetljivije,
vodimo računa isto tako o statusu, kako se to naziva, domicilnosti, odnosno pripadali poljoprivrednik tom kraju kojeg želimo razvijati i u kojem se raspisuje predmetni natječaj, a preostali dio bodova odnosi se na druge, dijelom horizontalne naše ciljeve, dakle je li riječ o mladom poljoprivredniku ili o ženi na temelju primjedaba Hrvatskog sabora, zatim isto tako je li riječ o ekološkoj poljoprivredi, je li riječ o udruženim proizvođačima, koliko su oni poslovali do sada u maniri dobrog gospodara i slično. Dakle, to je u skladu sa strateškim ciljevima, a dosadašnjim posjednicima se daje pristojna prednost ako su ispunjavali ugovorne obveze. Znači, ako nekim čudnim putevima je neko došao do te zemlje, zapravo tu će se sada vidjeti u cijeloj ovoj priči. Ovdje su dva problema koja se najčešće spominje. Jedno je nepostojanje mogućnosti da se daje više privremeni ugovori. Znači, i činjenica jest da tu postoji određeni jaz. Međutim, mogućnost davanja privremenih ugovora se zlorabila. Bilo je predviđeno, naum je bio da to bude samo jedno. Neki su raspisivali po nebrojeno puta i odgađali su dugoročnu dodjelu zemljišta, što negativno utječe i na investicije, i na sigurnost, i na proizvodnju, a i na vitalnost sela. To je razlog zašto više nema mogućnosti privremenih ugovora. Međutim, mi smo dali određene mogućnosti na temelju Zakona o poljoprivredi, pravilnika evidenciji poljoprivrednog zemljišta, da te površine do završetka natječaja ipak ostanu u ARKOT-u i da poljoprivrednici mogu ostvarivati potpore. Drugi problem koji se spominje jest mogućnost određivanja maksimuma od strane jedinica lokalne samouprave i na ovaj problem najviše ukazuju oni najveći proizvođači koji su do sada koristili zemljište. Ja njih razumijem. Potrebno je voditi računa od strane jedinica lokalne samouprave, to ću ponoviti, o jednom balansu između i naših velikih proizvođača koji nam trebaju, a isto tako i između cilja održavanja vitalnog sela kojeg ne možemo razvijati bez malih i srednjih poljoprivrednika. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede, ako bude preuzimala natječaje, a dio će preuzimati, to već vidimo, jer ističu rokovi, a nisu svi spremni, to je sad naša nova obveza po zakonu, mi ćemo itekako voditi računa i o jednom i o drugom. Recite nam, sigurno ste radili izračune nakon cijelog ovog postupka, nakon svih tih natječaja, za koliko nam se povećava poljoprivredno obradivo površine? Što se tiče poljoprivrednih površina, one koje su u ARKOD-u, otprilike površina koja je, znači, u ARKOD-u evidentirana kao je oko nešto malo manje od 1.200.000 hektara. Prema Državnom zavodu za statistiku obrađuje se nešto više od 1.500.000 hektara. Razlika se najvećim dijelom odnosi na one male površine koje ne udovoljavaju uvjetima koji vrijede za upis u ARKOD. Teško je procijeniti koliko će se povećati površina korištenja poljoprivrednog zemljišta isključivo zbog primjene Zakona o poljoprivrednom zemljištu. U svakom slučaju povećat će se sigurnost, jer će se veći broj ugovora će biti, odnosno svi će ugovori biti dugoročni, povećat će se sigurnost. Državnog zemljišta je otprilike za sada onog koje je koristivo oko 335.000 hektara, što mi imamo evidenciju. Evidencija govori da je ukupno možda približno 800.000 hektara, ali u to ulazi ono koje je već prešlo u šumu. Mi sad radimo s drugim tijelima, isto tako i na analizi ovog zemljišta koje sad nije ušlo u programe raspolaganja, kako bismo zajedno s drugim tijelima se uskladili katastar, stvarno stanje i kako bismo vidjeli što bi od tog zemljišta eventualno moglo preći ponovno u obradive površine, a što ne može jer je postala šuma. Mnogi zapravo kažu da okrupljivanje proizvodnje, okrupljivanje zemljišta je zapravo ključ s kojim bi Hrvatska trebala krenuti naprijed. Imamo puno malih vrijednih poljoprivrednika, međutim taj otkup, distribucija, logistika kompletna stvara dodatne probleme. Evo sad 15 milijuna kuna, ako ne varam se, dodijelili ste upravo za jedan takav okrup. Eura. Eura, pardon.
Da, to je drugi projekt za kojeg je, evo, nakon analize došla odluka o financiranju u okviru reformske mjere koja se odnosi na izgradnju logističko-distribucijski centar u okviru reformske mjere za koje je zaduženo Ministarstvo poljoprivrede, a provodi se unutar MPO-a. Međutim, da bi nešto bilo reforma, nije dovoljna samo investicija. To je investicija, to je jedan segment reformske mjere. Drugi segment reformske mjere je da te skladišne objekte, distribucije centre koriste udruženi manji proizvođači koji će na taj način osnažiti svoju pregovaračku snagu, da im ti objekti služe isto tako za proizvode koji će oni moći i s kojima će oni moći dodatno stvarati novu vrijednost, pakirati, prerađivati, dodavati, kao što sam rekla, vrijednosti, označiti te proizvode kako bi bili prepoznatljivi najprije na hrvatskom tržištu, a zatim, zašto ne, naravno i u inozemstvu, jer težimo više i izvoziti. Mene ovaj projekt osobito veseli, ja ću spomenuti. Projekt je pripremila proizvođačka organizacija PZ Jabuka. Riječ je o proizvođačkoj organizaciji koja je dobila svoj status 2015. godine, koja radi danas na više od 200 hektara, okuplja priličan broj proizvođača jabuka. Ja mislim da je četvrtina proizvodnje Hrvatske, četvrtina proizvodnje udružena putem ove proizvođačke organizacije i koja je prva dobila oznaku dokazana kvaliteta Hrvatska. Šta vam govori dokazana kvaliteta Hrvatska? To ne govori puno oznaka, ja ću je spomenuti. Provodi je Ministarstvo poljoprivrede, odobrena je strane od Europske komisije. Govori vam u Hrvatskoj svima da jedete jabuku koja je proizvedena od polja do stola u Hrvatskoj. Gotovo. Hoće li biti osim jabuka još nešto? Već smo, znači da, već je to je krenulo dobro. Znači jaja, povrće, meso peradi, prve četiri oznake. Mi imamo na našim stranicama i koji su proizvođači proveli. Isto tako zatražili su proizvođači svinjskog mesa. Dakle, vrijednost oznake se prepoznaje. A mi vjerujemo da će i hrvatski potrošači prepoznati, znači to je oznaka koja će govoriti da je taj neki proizvod od početka do kraja proizveden u Hrvatskoj, moći ćete pratiti sljedivost po posebnim standardima, po usvojenoj i odobrenoj specifikaciji i bit će konkurentan. Što se tiče otkupnih cijena, evo, jaja, na primjer mlijeka i tako dalje, mljekari su se uvijek žalili da im je mala otkupna cijena, bila je gotovo najniža u ovom dijelu Europe. Čak jedno vrijeme i Srbija i Bosna su imali višu otkupnu cijenu. Da, u Europskoj uniji, koliko smo mi pratili, najčešće smo bili po otkupnoj cijeni mlijeka, čini mi se, predzadnji. U posljednjem mjesecu mislimo da su 3 ili 4 zemlje iza nas sada. Prosinac, to pokazuju preliminarni podaci, prosinac pokazuje jedan, evo, možemo reći, skok u otkupnoj cijeni mlijeka. No činjenica jest da je otkupna cijena mlijeka u Hrvatskoj ispod prosjeka Europske unije. No, otprilike smo sad, kad se gleda na kraju godine, rasli u postotku isto kao što i prosjek Europske unije. Otkupne cijene mlijeka su porasle negdje sada, čini mi se, za približno 40%, za gotovo 40%. Nije to mali rast, ali je startna pozicija bila niža. Ne samo tijekom 2022. Nego i prije, otkupne cijene mlijeka u Hrvatskoj su bile niže od prosjeka Europske unije. Mliječno govedarstvo je najosjetljiviji sektor, iako ne treba zaboraviti činjenicu da su nam itekako osjetljivi, nose svoje rizike, izazove i drugi sektori. Svi u stvari radno intenzivni sektori, svi sektori važni za razvoj ruralnog prostora zahtijevaju prisutnost čovjeka. Zahtijevaju prisutnost i voće i povrće i trajni nasadi i njih sve treba posebno pratiti i posebno podupirati. No, mliječno govedarstvo je posebno osjetljivo. U odnosu na 2013. godinu 70% isporučitelja je manje, naravno količina nije toliko manja. Je li razlog bila otkupna cijena? Jedan od razloga jest, ja ću to reći, ali nije jedini. Svakako i zemljišna politika je trebala biti više usmjerena na proizvođače mlijeka da bi netko održao mliječno govedarstvo koje je najteža vjerojatno djelatnost koja zahtjeva čovjeka 24 sata svih 365 dana u godini. Potrebno je da ima i resurs zemljišni, potrebno je da ima dostojanstven dohodak, pritom je otkupna cijena uvijek glavni i potrebno je da ima odgovarajuće potpore. Mi sad smo potpore postavili po meni
prilično dobro, osim izvanrednih mjera koje su bile dosta usmjerene na ovaj sektor, mi smo u nacionalnom strateškom planu uveli niz strukturnih novih mjera za sektor mliječnog govedarstva. Zašto vas to pitam? Bilo je jako puno natječaja i poticaja i za staje, i za grla, i za sve živo, i onda imamo tako nisku otkupnu cijenu mlijeka. Dakle, na neki način nema logike jedno s drugim. Ja neću naravno prozivati. Svi trebamo napraviti svoje. Uh-huh. Država sada sa prioritizacijom ovog sektora naravno treba imati u vidu i druge kriterije. Nikad nije dobro da samo jedan kriterij određuje tko će dobiti zemljište. To se pokazalo u prošlosti. Prioritizacijom, znači, ovog sektora pomoću zakona o izmjenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu. Uvođenjem novih mjera koje se odnose isključivo na mliječno govedarstvo u nacionalni strateški plan, jasnom porukom da će stalno nam biti prvo što se tiče izvanrednih potpora, radi svoj posao. Uvešćemo i neke dodatne mjere za sektor, ali otkupna cijena je ono što je bitno, što se ne može ignorirati, i svi proizvođači više vole živjeti od svog rada nego od potpora. Uh-huh. Da, jedan proizvođač mlijeka se je pitao, ja veli prodajem litru mlijeka za 3,5 kune, tad smo još bili u kunama, a veli evo u dućanu je litra mlijeka 10 i nešto, a od moje litre mlijeka da se napraviti 4 ove druge, pa onda kada to sve skupa zbrojimo na svakoj litri mlijeka 7 kuna, puta 28 kuna po litri mlijeka nestane od proizvođača do trgovine. Ali ako ja mogu nešto reći, znači da, bilo je oko 3,6 cijena u studenom otkupna, sad imamo jedan rast približno 3,97 kuna, i taj rast je među većim u posljednjem mjesecu odnosno na EU. Ono što je problem, nisu ti odnosi u lancu nastali sada. Ti su odnosi u lancu nastali prije, jer otkupna cijena mlijeka je rasla u posljednjoj godini sada, ipak to možemo pratiti, za 40% na ovaj ili onaj način, a malo prodajna cijena mlijeka nije rasla toliko. Dakle, poremećaj nije nastao sada. Poremećaj je nastao prije. Treba ga smanjiti i radit ćemo na tome. Jako puno je potpora za poljoprivrednike, međutim za jednu vas prozivaju, za M14, ako se ne varam, da je naprosto napravljena tako da su oni koji podupiru HDZ zapravo dobili najveću količinu novca. Riječ je o jednoj potpori, možda za naše slušatelje koji ne razumiju, malo im bolje objasniti o čemu se radi. A M14 je mjera koja se odnosi na dobrobit životinja. Dakle, to je jedna od mjera iz programa ruralnog razvoja, iz Europske poljoprivredne politike, koja se odnosi na davanje kompenzacije onima koji provode nadstandarde u brizi za životinje. Uh-huh. To bi bilo kvalitetnija hrana, ishrana, ishrana, stelje, recimo ishrana, stelje, nekoliko je mjera, različite su u različitim podsektorima stočarstva, znači povećanje podne površine i tako, ispusti, to su najznačajnije mjere iz dobrobiti životinja. Dobrobit životinja smo mi uveli 2018. godine, ona nije bila dio programa ruralnog razvoja prilikom usvajanja 2015. godine. Mjera je jako dobra. Mjera je dobra i sa stajališta dobrobiti i sa stajališta, ako su naravno ispravne kompenzacije, ima više svojih pozitivnih cilja. I svi su je proizvođači pozdravili. Svi. Bez ograde. 2021. godine smo mi na temelju zahtjeva proizvođača, velikog broja proizvođača iz svih sektora, pristupili naručivanju novih kalkulacija za kompenzacije iz mjere dobrobit 14. Te kalkulacije radila neovisna znanstvena institucija, kako mora biti. Osnovane su bile 4 radne skupine unutar Ministarstva poljoprivrede, a konačan prijedlog donosi nadležno povjerenstvo u kojem su opet sudjelovali naravno i proizvođači. Konačan prijedlog donosi nadležno povjerenstvo za različite mjere, pa i tu dobrobit život. Ja nisam sudjelovala u nijednom tom postupku od 2018. do danas. Ono što je rezultat izmjena 2021. godine jest povećanje kompenzacije za sve mjere i uvođenje nekoliko novih mjera. I da, mi smo se, to se može vidjeti iz naših isto tako
tijekom medijskih nastupa tijekom te 2021. godine, mi smo isticali kako je to ta činjenica da smo uspjeli povećati te kompenzacije, naravno to je izračunala neovisna institucija, pozitivno utjecala na sektor stočarstva u jednoj prilično ranjivoj fazi. Ja ću se tako reći tijekom 2020. i to nema nikakve veze s donatorima HDZ-a, nisu to kriteriji. 2022. godine mi smo pristupili isto tako analizi određenih učinaka sveukupnih i na program i analizirali smo posebno mjere koje se odnose na davanja po životinjama, udjelima pojedinih mjera u ukupnoj alokaciji, kako to utječe neke druge mjere, i pristupili smo nekim vrstama revizije, pa između ostalog i mjere dobrobit životinja tijekom lipnja i tijekom srpnja, to mi naravno sve imamo u pisanim dokazima. I onda je netko počeo pisati posve suprotno od onoga što mi radimo, što ja osobno radim i za što imam pisane dokaze. Dobro, jeste tražili dokumente za to? Dokumente pisane nije nitko tražio, tražili su naša očitovanja, mi smo se očitovali kad se objavi dement, pa se opet ponovi ono što je demantirano, klasika. Dakle, ja mogu ovdje odgovorno potvrditi da, znači, dva su elementa na koje ukazuju. Jedno je da smo mi dali, treba to reći, sasvim potpore organizatorima tova koji nisu pravi stočari i da sam to ja dala uputu u ovim izmjenama. Apsolutno netočno, korisnici su isti. I isti je kriterij od 2018. do 2022. godine i ja na njega nisam utjecala, ali evo sad ćemo i to malo izanalizirati. Nećemo stići, imamo samo 4 minute. Ne, mislim, mi ćemo to analizirati u Ministarstvu poljoprivrede. Jedno pitanje isto tako koje se nameće kao zemlja mora, zapravo jel možemo proizvoditi više ribe? Riba je tražen proizvod, skupije, s dodanom vrijednošću, dakle možemo dosta uprihodovati na taj način. Rastu prihodi i raste vrijednost i raste izvoz. Uvijek ističem koliko se treba zahvaljivati svim onima koji stvaraju više, a takvi su mnogobrojni u poljoprivredi i ribarstvu i treba njihove primjere isticati. Mi ne možemo tek tako povećati ulov, naprotiv, u određenim vrstama ribe koje su značajne za Hrvatsku, trebamo smanjiti taj ulov s obzirom na stanje resursa. Međutim, mi možemo povećati uzgoj. Tako je, i mi ga značajno povećamo. To je dvoznamenkasti rast u posljednjim godinama, stalno. To je nešto što je dobro. Još samo je, to je dobar podatak. Imamo 3 minute do kraja. Jako puno sektora imate, jako puno toga se događa kod vas, jako puno novaca imate, što iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, što iz nove omotnice. Međutim, pitanje koje se nameće je zašto je poljoprivredno zemljište u Hrvatskoj jeftinije nego u drugim zemljama? Pa cijena poljoprivrednog zemljišta raste. Nikad za ni jedno dobro, pa tako ni za poljoprivredno zemljište, ne možete neke razlike koje su nastajale desetljećima nadomjestiti u jednoj godini. Znači, cijena poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj raste iz godinu i godinu i cijeni se sve više, naravno, i na inozemnom tržištu i u Hrvatskoj. Ne možete vi tu razliku sada u jednoj godini nadoknaditi. Što se tiče nas, ono što je posebno s Hrvatske je činjenica da je praktično trećina poljoprivrednog zemljišta u rukama države. I to je ono na što se mi trebamo fokusirati, kako bi to bilo pitanje konačno riješeno, stavljeno od ad acta na način da poštujemo tretman jednakih šansi, da spriječavamo sukob interesa i da slijedimo strateške ciljeve. Ova liste, rangiranje, objava natječaja, nema nikakvog više diskrecijskog prostora, će to po meni omogućiti. Naravno će biti problema, ali dodatnim ćemo rješavati. Ravnomjerni razvoj Hrvatske, to je ključ svega. Puno se radi na tome koliko će zapravo ove mjere, ove potpore i sve ovo zapravo napraviti da se i oni ruralni krajevi počnu jače razvijati. Znači, za uravnoteženje razvoja i smanjivanje regionalnih nejednakosti od državnih tijela prije svih je nadležno Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova
fondova Evropske unije. No Ministarstvo poljoprivrede isto ima svoju ulogu u tome, ono je nadležno i za ruralni razvoj, zato ima određene mjere koje se odnose na temeljnu infrastrukturu. Naša je ambicija u ovom sljedećem razdoblju malo se više posvetiti i nekoj drugoj gospodarskoj poljoprivrednoj infrastrukturi. Zna se šta poljoprivreda znači za ruralne krajeve. Mi moramo riješiti pitanje nedostajećih malih i srednjih poljoprivrednika. Mi moramo još brže obnavljati starosnu strukturu poljoprivrednog gospodarstva. Imamo dobre rezultate, nekoliko tisuća više mladih poljoprivrednika posljednjih nekoliko godina, no naša ambicija to ubrzavati i moramo to ubrzavati još više, jer svejedno je prevelik broj onih koji prelaze 60 godina. Preradu poticati, stvaranje veće dodane vrijednosti, digitalizaciju, bit će onih koji ne mogu, no mi se sad trebamo fokusirati prije svega na one koji mogu. I time ćemo završiti današnju emisiju. Hvala vam lijepo što ste bili gošća u emisiji. Hvala i vama. Ja sam Sandra Leskovar, do slušanja. A sada, Vlada.